Drage Đakovčanke, dragi Đakovčani, cijenjeni gledatelji Hrvatske radio televizije, pozdravljamo vas iz srca Slavonije, pozdravljamo vas iz Đakova grada. Evo upravo pred nas stižu sudionici svečanog mimohoda ili ti povorke ulicama Đakova, predvođeni Josipom Kokalovićem, koji jaši pastuva, član državne Ergele u Đakovu, a naš domaćin, gradonačelnik grada Đakova i predsjednik organizacijskog odbora Đakovačkih vezova, predao je hrvatski stijeg i evo baca dukate u znak sjećanja na 50. jubilarne Đakovačke vezove. A iz susjedne nam Bosne i Hercegovine, iz Stoca, stiže Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Stolac. Osnovano je 2002. godine i sastavni dio župe Stolaca okuplja isključivo mlade i djevojke stolačke župe. Broj 100 članova. Društvo njeguje, pjeva, pleše, svira, igra i promovira pjesme i običaje Hrvata stolačkog kraja. Nastupalo je do sada preko 250 puta kod kuće u Bosni i Hercegovini, Boki Kotorskoj i na drugim brojnim priredbama i smotrama. Djevojke nose duge bijele svečane haljine, momci imaju bijele prtenice, gaće koje idu uz tijelo, šalvare, crveni šal oko struka, bijelu košulju, džamadan prsluk, crveni sa lancem za sat. Pozdravljaju oni nas, pozdravim i mojim i njih. Samo čuvajte običaj i tradiciju naroda iz kojeg ste potekli. Kompletni raskoš slavonske nošnje, znači zlatare, vezenke, ljelje. Stara su više od 50 godina. Nošnja je isto ovako najobičnija, kako bi rekli, radna. Kut Šokadija Budrovci, iz istoimenog mjesta u Osječko-baranjskoj županiji, djeluje od 1983. godine. Sudionik je svih važnih folklornih smotri u Hrvatskoj. Društvo je domaćin folklorne manifestacije u Budrovci na Nedjelju Bilu, koja se održava svake godine na Mladi Uskrs, a u okviru folklornog programa održava se i smotra pučkog crkvenog pjevanja. Domaćine i dječje smotre folklora Rubine Zlatne jeseni. U društvu djeluje folklorna, pjevačka i tamburaška skupina te tamburaška škola. Da kažemo da ćemo tijekom današnjeg svečanog mimohoda ili ti povorke vidjeti 60 folklornih skupina i kulturno-umjetničkih društava, 50 svečanih zaprega, 50 konjanika i još puno, puno toga lijepoga.